Postoje tragovi koje vrijeme ne može izbrisati. Ovo je Bosna i Hercegovina. Zemlja u kojoj svaki kamen čuva tajnu staru 1000 godina. Priča o narodu koji je u ovaj krš utkao svoje ime, svoju vjeru i svoj opstanak. Dok daleka galaksija Andromeda tiho bdije iznad nas, ovdje dolje ispisana je povijest krvi, ponosa i neuništivog duha. Srednjovjekovna Bosna bila je zemlja ponosnih banova i moćnih kraljeva iz dinastije Kotromanića. Pod njihovom vlašću ona se razvijala kao snažna kršćanska država, koljevka kulture i pismenosti. Svaki stečak koji i danas prkosi zaboravu nije mi je svjedok te slavne ere. No 1463. godina donijela je pad kraljevstva pred osmanskom silom, a s njom i tragediju žene koja će postati vječni simbol naše boli. Kraljica Katarina Kosača-Kotromanić morala je bježati iz svoje domovine, ostavljajući svoju djecu u rukama osvajača. Njezina osobna tragedija postala je kolektivna trauma cijelog naroda. Katarina nije bila samo kraljica, ona je postala prva majka izbjeglica, žena koja je do smrti u Rimu čeznula za svojom Bosnom. U tmini noći jedna se majka ne da, čuvajući u krunici jedini narodu spas. Njezine su ruke povijest što boli, plavim mastilom u kožu rezan zavjet, dok pred Gospom tiho na koljenima moli, da kćeri ne otme ovaj okrutni svijet. Sicanje je bilo njezino krštenje krvlju, križ na majčinoj ruci neprobojan zid, da u svakom turskom i ratnom trnju sačuva obraz, vjeru i stid. Padom kraljevstva nastupila su stoljeća tame. Da bi spasile svoje kćeri od odvođenja u hareme, hrvatske majke razvile su najhrabriji oblik otpora, sicanje. Mješavinom čađe, meda i majčinog mlijeka u kožu djevojčica urezivale su neizbrisive simbole vjere. Gledajte ove ruke. To nisu samo ukrasi. Kolo je simbol zajedništva i vječnosti. Klas je simbol plodnosti i kruha svagdašnjeg. A križ, on je bio pečat koji je poručivao: ovo tijelo možete odvesti, ali duša pripada Kristu. Sicanje je bilo naše krštenje krvlju, zavjet koji ni stoljeća turske vlasti nisu mogla izbrisati. I kad se ugase zemaljska svjetla sva, tvoj križ na ruci još uvijek sja. Kao Andromeda što nad nama vlada. '90. godine donijele su novi oganj na naša ognjišta. Hrvati u Bosni i Hercegovini našli su se pred najvećim ispitom u modernoj povijesti, borbom za goli opstanak. Napadnuti u vlastitim domovima, u srednjoj Bosni, Posavini i Hercegovini, postali smo narod u okruženju, ali narod koji nije klonuo, s krunicom oko vrata i puškom u ruci, kroz Hrvatsko vijeće obrane,
Stali smo na branik onoga što nam je najsvetije. Nismo tražili tuđe, branili smo svoje pravo da postojimo. Od herojskog viteza i doline Lašve, preko ponosnog mostara do neustrašive Posavine, svaka stopa zemlje natopljena je krvlju onih koji su znali da bez slobode nema života. Herceg Bosna bila je naš štit, naš politički i vojni okvir, unutar kojeg smo sačuvali svoj identitet i pravo na dom. Gledaju brda, šuti stari kamen, u svakom srcu gori isti plamen. Krunica u ruci, u očima dom, branili smo svoje u vihoru tom. Nismo tražili tuđe, samo svoje snove. Slušaj kako zemlja sinove dozove. Pod stijegom slobode gdje krunica sja, Herceg Bosno ponosna, majko naša sva. Ko je stao bedem neustrašiv, za svako ognjište, za svaki život naš živ. Zastava se vije na vjetru prkosa, natopljena krvlju, suzama i rosom. Pobjedio je život, pobjedio je Bog, na pragu vječnom doma hrvatskog. Godine su prolazile, carstva su nestajala, a ratni vihori utihnuli. Ali mi smo još uvijek ovdje. Naši gradovi danas nisu samo spomenici prošlosti, oni su živa srca našeg naroda. Pogledajte ovaj krš i ove ravnice. Od ponosnog Stoca i Čapljine, preko Ljubuškog, Gruda i Širokog, do Viteza, Žepča i Orašja. Ovdje se gradi, ovdje se rađa, ovdje se moli. Mi nismo gosti u ovoj zemlji, mi smo njezini temelji, njezini najstariji čuvari. Povijest Hrvata u Bosni i Hercegovini ispisana je krvlju i sicanim križevima, ali njezinu budućnost ispisujemo mi, svojom snagom, svojim radom i svojom neuništivom vjerom. Dok god zvijezde sjaje nad ovim brdima, živjet će i spomen na naš zavjet. Zavjet koji se ne briše, zavjet koji se živi. Jedna se majka ne da, čuvajući u krunici jedini narodu spas. Njezine su ruke povijest što boli, plavim mastilom u kožu rezan zavjet, dok pred Gospom tiho na koljenima moli, da kćeri ne otme ovaj okrutni svijet. Sicanje je bilo njezino krštenje krvlju, križe na majčino